Sve ovo je čudno i svi smo zbunjeni. Mi moramo raditi, ali vaš se moli, ostanite doma i slušajte preporuke. Ne nasjedajte na koje kakve teorije zavjere i lažne vijesti. Sve ovo će proći, a onda će se pokazati koliko smo bili dobri ili loši u ovoj krizi. Pa trudimo se biti dobri, pogotovo prema svima onima bližnjima koji su na neki način ugroženi. Njih čuvamo i njih štitimo. Strpljen, spašen, možda to danas vrijedi više nego ikada.